Evo, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se što ste se odazvali na ovu konferenciju za medije Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista. Naime, Hrvatski suverenisti će i traže i predlažu zasjedanje Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost i to tematsku sjednicu ovog odbora. O tome će više reći član tog istog odbora, gospodin Željko Sačić. A vezano zbog brojnih sigurnosnih propusta koji se u zadnjih nekoliko mjeseci događaju u Ministarstvu unutarnjih poslova. Naime, po našim saznanjima, od listopada prošle godine 15-ak hrvatskih policajaca sa dvojnim državljanstvom, kako Republike Hrvatske, tako i Republike Srbije, iz dvije policijske uprave, Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske, su dobili pozive na rekrutaciju vojske Srbije, odnosno da se odazovu na upis u vojnu evidenciju vojske Srbije i to na području Republike Srbije, u njihovim vojnim centrima, vojarnama, od Sremske Mitrovice pa nadalje. Također, znamo da se jedan policajac iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske odazvao tom vojnom pozivu i upisao se u vojnu evidenciju vojske Srbije, te da je zbog toga trenutno i udaljen iz dužnosti dok se čeka disciplinski postupak. Smatramo da je ovo ogroman sigurnosni propust, da imate s jedne strane hrvatske policajce koji nose hrvatsku odoru, imaju hrvatski grb, provode hrvatske zakone i trebaju štititi sigurnost ove države, a istovremeno se odazivaju u vojnu evidenciju neke druge strane države. I očigledno su voljni, bar taj koji se odazvao, i ratovati danas sutra za tu drugu državu. Isto tako smo mišljenja da se ovaj slučaj očigledno htio zataškati, jer je on izašao u javnost tek nakon informacije koje su pustili pojedini novinari. Mislim da je MUP morao odmah reagirati radi interesa javnosti i reći da je jedan policijski službenik privremeno udaljen sa svoje dužnosti zbog teških povreda svog posla. Međutim, to nisu učinili, nego se to očigledno htjelo zataškati i smatramo da upravo zbog toga hrvatska javnost mora biti upoznata što se događa trenutno u Ministarstvu unutarnjih poslova, zbog čega i na koji način su došli ovakvi propusti, zbog čega su policajci pozivani na rekrutaciju. Također je nepojmljivo da Ministarstvo unutarnjih poslova po njihovim, znači, izjavama nema informaciju tko od njihovih djelatnika ima dvojno državljanstvo. Znači, to je jedan ogroman sigurnosni propust i o tome se treba raspravljati. Evo, više će o svemu tome i tko treba biti pozvan na ovu sjednicu govoriti gospodin Sačić.